Dobro večer, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u pretposljednje izdanje Ritma dana u ovoj 2015. godini. Dobro vam večer, poštovani gledalci i od mene. A evo šta smo vam to pripremili u ovom izdanju. U današnjem izdanju emisije Ritam dana gledajte. Izvještaj sa sjednice Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona koja je održana danas u Mostaru. Naša ekipa istražila je koja je osoba koja je automobilom pokušala preći stari most. Bili smo na novogodišnjoj priredbi i podjeli paketića za djecu iz pet vrtića koji djeluju pri javnoj ustanovi Dječji vrtić Ciciban. Donosimo pozitivnu priču o djevojkama koje su pokrenule vlastiti biznis u našem gradu. Danas smo ugostili premijera vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona Nevenka Hercega, koji nam je govorio o 2015. ali i planovima za 2016. godinu. Ukoliko se još niste odlučili gdje proslaviti novogodišnju noć, donosimo vam ponudu ugostiteljskih objekata u Mostaru. Donosimo vam pregled događaja koji su obilježili ovaj 30. decembar u našem kantonu. I ovaj put vam nudimo pregled događaja iz sporta kao i novo pitanje dana. Osjetite ritam dana, ostanite s nama do kraja emisije. Profesionalna vatrogasna jedinica Mostaru u 16 sati i 45 minuta primila je dojavu o požaru većih razmjera na lokalitetu Kopa Vihovići i dijelu Orlaca. Na terenu se trenutno nalaze dva vozila sa 7 vatrogasaca, a o svim promjenama ćemo vas naravno više obavijestiti kasnije. U nastavku nam slijede ostale vijesti. Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržali su danas prijedlog zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za 2016. godinu. U prvom čitanju budžet je usvojen sa 23 glasa za, 13 ih je bilo protiv, a 4 suzdržana. Potom je uslijedilo drugo čitanje kada nije bilo poslaničke rasprave, a prijedlog budžeta je usvojen sa 22 glasa za, 13 ih je bilo protiv i 5 suzdržanih. Poslanici su iznijeli niz primjedbi na ovako predloženi budžet, a među ostalim to se odnosilo na povećanje broja uposlenih u narednoj godini, povećanje plaća, izdvajanje za policijske institucije, ali i činjenice da se na budžet ne može djelovati amandmanski. Isplata penzija za mjesec decembar počeće u srijedu 6. januara, odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Penzije će biti obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,81, što znači da iznosi najniže, zajamčene i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. U skladu s tim, najniža penzija iznosi 326 konvertibilnih maraka, zajamčena 435, dok najviša penzija iznosi 2175 maraka. Penzije koje su ostvarene temeljem Zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica, te Zakona o službi u Vojsci Federacije Bosne i Hercegovine, bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,48. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za decembar sa uračunatim troškovima iznose oko 157 miliona maraka. Prema podacima kojima raspolaže mostarska policija, automobil Seat Leon, kojim je utorak navečer nepoznata osoba pokušala preći stari most, u vlasništvu je rentakar firme, a vozilo je na sarajevskom aerodromu najmio turski državljanin. Prema riječima portparola MUP-a Hajn Kantona, ako se na starom mostu ustanove oštećenja, vozač će odgovarati za krivično djelo, a ako ne bude oštećenja, vozač će najvjerovatnije odgovarati prekršajno za narušavanje javnog reda i mira. U Mostaru je danas održana vanredna sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona na kojoj se razmatra financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona za 2016. godinu, te izmjene i dopune financijskog plana Zavoda za 2015. godinu. Također, na dnevnom redu našao se financijski plan službe za zapošljavanje HN kantona i Fonda za zaštitu okoliša Hercegovačko-neretvanskog kantona za 2016. godinu. U nastavku akcije koja je provedena s ciljem suzbijanja zloupotrebe opojnih droga, policijski službenici Policijske uprave Široki Brijeg temeljem naredbe Općinskog suda u Širokom Brijegu izvršili su pretragu dva motorna vozila. Prilikom pretrage pronađena je veća količina praškaste tvari koja svojim karakteristikama podsjeća na opojnu drogu. Protiv 4 BH i jednog hrvatskog državljanina Policijska uprava Široki Brijeg podnijeće kantonalnom tužilaštvu odgovarajući izvještaj o izvršenom krivičnom dijelu, saopšteno iz Uprave policije MUP-a Zapadno-Hercegovačkog kantona. Poštovani gledaoci, bile su to vijesti. Hvala vam na pažnji.
Danas je u Mostaru održana vanredna sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije na kojoj su usvojeni financijski planovi Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanske županije, Zavoda za zapošljavanje i Fonda za zaštitu okoliša za sljedeću godinu. Govorilo se i o kvaliteti zdravstvene zaštite u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Više o svemu u prilogu Elvire Marić. Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona jednoglasno je usvojila tri financijska plana. Riječ je o financijskim planovima Zavoda zdravstvenog osiguranja, Zavoda za zapošljavanje i Fonda za zaštitu okoliša. Mislim da javnost može na taj način biti zadovoljna, da smo sve važne financijske dokumente ove naše županije po prvi put usvojili do konca godine za narednu godinu. Ono što mene veseli, raduje i što je bio princip u radu, izradi svih dokumenata, svi dokumenti su rađeni na bazi uravnoteženja prihoda i rashoda. I to je zakon o izvršenju proračuna federacije naložio. Vidjeli ste i naš proračun koji je urađen prošli tjedan, koji je vam predstavljen, urađen na tom principu. Da lijeva i desna strana, da prihodi i primici pokrivaju rashode i izdatke. To je isti princip bio izradi i naših financijskih dokumenata, našeg zavoda, službe i fonda. Skupština našeg kantona dala je saglasnost na financijski plan službe za zapošljavanje u iznosu od oko 13 miliona maraka, što je za 4,4% više u odnosu na ovogodišnji. 70% novca otpada na materijalno osiguranje nezaposlenih osoba. Imamo 34 tisuće nezaposlenih ukupno u županiji. Pola otpada na grad Mostar, pola na ostale općine. Kod nas je problem nezaposlenih osoba koje su prijavljene samo zbog zdravstvenog osiguranja. Nije tu bilo nekog velikog povećanja nezaposleni i to varira. Znači, to ne možemo imati siguran podatak. Kad bi odvojili aktivne tražitelje posla i pasivno, onda bi mi tek znali koliko je tu stvarno nezaposleni osoba. Data je saglasnost i na izmjene i dopune, odnosno rebalans ovogodišnjeg financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja u iznosu od oko 119 miliona maraka, te na financijski plan za narednu godinu koji je u odnosu na ovu manji za 0,47%. Ono što kod nas predstavlja rizik, istaknut ću samo par stvari, a to je da rashodovna strana, nažalost, nam uvjetuje prihodovnu, a prihodovna je sve rizičnija i rizičnija obzirom na stanje u gospodarstvu i obzirom na brojnost i broj uposlenih. Statistički ne bi govorio, ali svi imamo osjećaj da je to svaki dan situacija sve lošija u tome smislu, a to znači prihodi zavoda izravno ovise o tome. Na sjednicu je stigao i predsjednik Udruženja za zaštitu potrošača Futura Marin Bago, koji je želio ukazati kako ni u Bosni i Hercegovini, a ni u Hercegovačko-neretvanskom kantonu ne postoje podaci o kvaliteti zdravstvene zaštite, te da se ona mjeri samo zadovoljstvom pacijenata. Zatražio je izmjenu odluke o participaciji takozvane markice u zdravstvenoj zaštiti, napominjući kako je ona utemeljena na federalnoj odluci o participaciji, prema kojoj je iste oslobođeno 15 grupa, djeca, iznemogle i stare osobe, teško oboljeli i slično. Međutim, njegov zahtjev nije razmatran uz obrazloženje da to nije na dnevnom redu sjednice. Europski potrošački indeks je stavio Bosnu i Hercegovinu na zadnje mjesto po kvaliteti zdravstvenih usluga, upravo iz razloga što ti podaci ne postoje. Ako ti podaci ne postoje, kako mi možemo planirati, kako možemo raditi budžet, kako možemo se baviti planiranjem u zdravstvu na bilo koji način. U nas se krše prava svih tih najranjivijih grupa. Usvojen je i financijski plan Fonda za zaštitu okoliša u iznosu od 2,5 miliona maraka, koji je veći za 2% u odnosu na ovu godinu. Cilj nam je znači, da pojačamo kroz ovaj naš plan, prije svega razvijanje svijesti o zaštiti okoliša, korištenje prirodnih potencijala i to jeste razvoj, što je, mislim, u svakom slučaju u planu vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Imamo jedan problem koji moramo ovdje naglasiti, to jeste još uvijek nerazumijevanje od Fonda za zaštitu okoliša federacije koji nam je zadržao dio sredstava, gdje ćemo morati, gdje smo već pokrenuli sudski spor jer nismo uspjeli sredstva koja pripadaju ovoj županiji vratiti. Nadam se da će to u ovoj godini biti riješeno na obostrano zadovoljstvo i da ćemo dobiti ono što nama pripada. Tužba je 1.570.000 konvertibilnih maraka, sa kamatama je to puno više. Poslanici opozicionih stranaka istakli su da nisu imali dovoljno vremena da razmotre financijske planove ove tri institucije, te da su dovedene pred svršen čin. Su više ozbiljni dokumenti, tri dokumenta teška, više od 135 miliona konvertibilnih maraka.
nismo imali ni 24 sata da ih pregledamo i da ih analiziramo. Prije isteka kalendarske godine ovim institucijama omogućeno je normalno funkcionisanje i poslovanje u narednoj godini. Sinoć su na društvenim mrežama osvanule fotografije sa bizarnim junačenjem nepoznatog muškarca koji se sa vozilom pokušao prevesti preko Starog mosta gdje je saobraćaj strogo zabranjen. Nije poznato je li nesavjesni vozač uspio prijeći preko Starog mosta koji je širok svega 3 metra. Na fotografiji su vidljive i 3 osobe koje u nevjerici gledaju prema automobilu. Svi elektronski mediji su u kratkom vremenskom periodu objavili ovu vijest, a mi ćemo svakako više saznati u prilogu Merime Gosto. Građani Mostara mogli su sinoć vidjeti fotografije podijeljene na društvenim mrežama na kojima nepoznati muškarac pokušava s autom preći Stari most. Zgroženi Mostarci smatraju ovaj čin vandalizmom. Posebno su ogorčeni zbog nepoštivanja historijskog spomenika koji je uvršten na UNESCO-vu listu svjetske baštine. Znači, treba imati dovoljno pamet pa to uraditi. A ovaj zadaj nije imao pamet nikako. Mislim, spomenik koji je pod zaštitom UNESCO-a, koji je zaštićen, znači, da neko pokuša tako nešto, to je stvarno van svake pameti. Mislim, toj osobi treba odmah uzeti vozačku dozvolu, kazniti ga, šta drugo da vam kaže. Znači, mislite da je to vandalizam? Naravno. Zamislite nekoga ako bi se s autom uz Eiffelov toranj popio, ili neki drugi spomeni, kineski zid, ne znam više nije šta vam kaže. To vam ista stvar. Vidio sam jutros u novinama, pravo da vam kažem, i pročitao sam taj komentar, zapravo na internetu sam, na Facebooku sam to vidio, ali ne znam šta bi vam rekao, ludost, glupost, šta bi vam drugo rekao? Je li smatrate da je to vandalizam? Pa sigurno da je vandalizam, zašto da ne? Vandalizam pravi. Da je idiotizam. Eto, šta drugo da kažem? Vam pamet, ne znam da ima tako nenormalni ljudi. Ne znam da ih ima. Ali eto, izgleda ima. Niko nije prijavio policiju. A po vama šta je to, vandalizam možda ili? Pa vandalizam. Pa ne znam je li to više vandalizam ili to... Ma to prelazi svaku granicu normalnog. To svaku granicu normalnog čovjeka prelazi, pa ne znam. Da li je on normalan ili je... Iz MUP-a HNK smo doznali da ovaj incident nije prijavljen nadležnoj policijskoj upravi te da nije evidentiran u sažetku dnevnih događaja. Nakon objavljenih fotografija na lokalnim portalima, policijska uprava Mostar je pokrenula istragu. Do sada je otkriveno da se radi o turskom državljaninu inicijala BG, a automobil je u vlasništvu sarajevske rentakar firme. Iz MUP-a su istakli da će ova osoba biti pozvana na informativni razgovor, a nas je zanimalo da li će snositi neke zakonske sankcije. Uviđaj je u tijeku. Ako bude oštećenja, znači na spomeniku kulture koji je zaštićen UNESCO-om na Starom mostu, to će onda biti kazneno djelo. A ako ne bude nekih oštećenja vidnih i kad ustanove naši krimtečari poslije uviđaja, to će biti po javnom redu i miru i vidit ćemo po prometu kakva isto slijede i sankcija. Iz policijske uprave također saznajemo da se do sada ništa slično nije desilo u novijoj historiji Starog mosta, kao i da su jako iznenađeni ovim incidentom. Građani ipak ističu da kazna ne bi trebala izostati kako se u buduće ne bi ovakvi i slični događaji ponavljali. U Narodnom pozorištu Mostar sinoć je organizirana novogodišnja predstava i podjela paketića za djecu iz svih 5 vrtića koji djeluju pri javnoj ustanovi Dječji vrtići Ciciban. Svoje paketiće dobilo je 180 djece uzrasta od 3 do 6 godina, dok su djeci iz jaslica podijeljeni u odgojnim ustanovama. Novogodišnja priredba i podjela paketića za djecu uzrasta 3 do 6 godina postala je tradicija. Iz godine u godinu ovaj način druženja izmamljuje osmijehe na licima mališana. Na ovoj manifestaciji predstavili su se u različitim tačkama. Igra kas. Pleso i bio drvo. Da plešemo i da recitujemo. Pa isto. A možete li nam vi sad nešto odrecitovati? Eto, šta ste vi recitovali? Da nije djece snijeg vezalo od pada.
Pa to bar nije pogledati teško, to je nam dobri snego od snješka. Da je došao Deda Mraz i da nam je dao poklon. A šta si ti radila? Koji je tvoj zadatak bio? Pjevali smo i onda nam je došao Deda Mraz. Aha, a šta si pjevala? Možeš li nam jednu pjesmicu? Zimskim dvorcem čudo vlada. A dalje? Rasa gresa, ne uz pola polja pada, rašak srni sad, jedam razveć puni reču, ne javljuje putovanje, sam kalošu, na sve sreću robote će radovanje. Brojni posjetioci uživali su gledajući njihove izvedbe, a roditelji kao i odgajatelji ističu veliku važnost organizovanja ovakvih i sličnih priredbi, s obzirom da se na ovaj način uspjeva kako obradovati djecu, tako i pružiti im priliku da kroz razne načine prikažu svoje sposobnosti. Odrasla sam u vrtiću, u jaslicama, ovakve priredbe puno znače djeci sa pedagoškog aspekta i nas roditelje puno vesele. Vidimo da su tete vrijedne, da rade, da djeca nam uče, tako da apsolutno puno povjerenja imam u dječji vrtić Ciciban. Ovako je jedno druženje za djecu, jako lijepo. Druže se ne samo naši, svi vrtići, mislim na ove gradske vrtiće. Uglavnom, ovo je super za djecu. I ovako radimo svake godine za novu godinu u Narodnom pozorištu ovdje u Mostaru. Također, ovo je bila prilika da se lokalnoj zajednici predstavi cjelokupni rad vrtića, pri javnoj ustanovi Dječji vrtići Ciciban, i dokaže da se osim svakodnevnih aktivnosti pripremaju priredbe i novogodišnji programi koji su, kako kažu iz ove ustanove, od velikog značaja, jer se djeci nastoji približiti poruka koju nose praznici. Mislim da djeca da djecu trebamo navikavati, znači, na proslave i praznike i njihovo obilježavanje. Ipak su to praznici koje svi ljudi širom svijeta, znači, slave. Mi na neki način prilagođen uzrastu djece, predškolskom uzrastu, nastojimo to i obilježiti. Osim ove, sinoć je u Kulturnom centru u Potocima u organizaciji ansambla Ornament održana novogodišnja predstava pod nazivom Djeda Mrazova ekonomska kriza. U predstavi je učestvovalo 50 učenika muzičke radionice Mozart koji su pjevali, plesali i glumili, a poslije je organizovana i dodjela 80 novogodišnjih paketića i slikanje sa Djeda Mrazom. A vi iskoristite još malo vremena koje je ostalo do kraja godine, jer ovi dani su idealna prilika za darivanje i uljepšavanje praznične atmosfere. Obzirom na tešku financijsku situaciju u našoj zemlji, sve veći broj mladih ljudi odlučuje se na pokretanje vlastitog biznisa. Mi vam u idućoj priči predstavljamo Anku i Kristinu, djevojke studentice Mostarskog sveučilišta, koje su uz puno truda, mašte i kreativnosti ostvarile svoj poslovni san. Svakako da su one primjer da se upornost i želja itekako isplate u ovim teškim vremenima za cijelo društvo. Pod motom Uzmi stvar u svoje ruke, Kristina i Anka pokrenule su vlastiti biznis i na ovaj način spojile ugodno s korisnim. Naime, ove dvije djevojke više od svega vole cvijeće i svoju ljubav uz dodir kreativnosti odlučile su pretvoriti u posao. Otvorile su cvjetni studio. Pa od same ideje do realizacije je prošlo neki određen vremenski period. Ne znam. Počeli smo malo prije ljeta, počeli su onda godišnji odmori. Da bi pokrenuli posao, morali smo tražiti razne poticaje, što se nudi na tržištu, ne znam, opcije sufinanciranja. I poslije dugo traženja najbolje prilike pronašle su Start-up, program Zavoda za zapošljavanje našeg kantona. Uslijedio je poziv koji je označio početak novog poslovnog koraka u njihovom životu. Anka kaže da je ljudima u prirodi da budu kreativni, samo je potrebno potaknuti i probuditi kreativnost iz koje može izaći nešto veliko i lijepo. Samo pustite mašte na volju, tako da nekad znamo krenuti s jednim cvijetom da dođe do, ne znam, nekakvog aranžmana kojeg uopće u prvotnoj ideji nije ni bilo. Tako da nije teško biti kreativan. Možda je teže što nekad sa manjom količinom materijala mi ovdje moramo raditi, dok sami kad radite za sebe možete si priuštiti, ne znam, i da stavite još cvijeća, još cvijeća, još cvijeća. Na kraju kad se to sve zbroji, mi to ne možemo prodati ovdje, ali kreativnost je kad se može sa jednom ružom napraviti prekrasan buket.
Maštovitost su iskoristile i za uređivanje cvjetnog studija. Palete su iskoristile kao police za cvijeće i sve ukrasili sa mnogo lijepih boja. Kažu da, iako su tek novi na tržištu, nude cvjetne aranžmane za sve prilike. Ipak, Mostarci ne biraju mnogo, uvijek biraju najsigurniju opciju. Najtraženija je ruža, ali mi pokušavamo i ostalu vrstu cvijeća progurati na tržište, ali to je jako teško jer svi poznaju ruže, pogotovo muškarci. On to uvijek kupuje i samo za njih postoji ruža. Anka je također članica World Flower Councila, organizacije koja je predana promovisanju mira u svijetu kroz ljepotu cvijeća. I za kraj istakle su da su sretne, zadovoljne i zahvalne jer dobile su priliku živjeti svoj san. Medžlis islamske zajednice Mostar objavljuje poziv o zakupu prostora u novoizgrađenom bazaru kod Starog mosta. Planirano je da bazar ima 2 zlatare, 2 dućana za prodaju nakita, 20 dućana tradicionalnih zanata. Kod odabira ponuda prednost će imati autohtoni zanati i zanatske djelatnosti. Sretnu novu 2016. godinu cijenjenim kupcima i svim građanima Mostara želi Buregdžinica Visak Mostar. Mjesto koje vam nudi vrhunske specijalitete tradicionalne bosanske kuhinje. Sreća, zdravlje i veselje neka vas kite i u 2016. Cijenjenim kupcima i svim građanima Mostara i Hercegovine sretnu novu godinu želi Zlata Radžija. Sretan Božić i novu godinu svim građanima Bosne i Hercegovine, ali i našim vjernim inostranim gostima želi turistička zajednica Hercegovačko-neretvanskog kantona. Nadamo se da ćete i u 2016. uživati u prirodnim i kulturno-istorijskim ljepotama našeg kantona. Cijenjenim kupcima, poslovnim partnerima te svim građanima sretnu i uspješnu 2016. godinu želi Staklorad Mostar. Ne zaboravite, radimo isključivo s visoko kvalitetnim materijalima, PVC profilima njemačke firme Salamander, alu profilima domaćeg proizvođača Feal te kvalitetnim njemačkim okovima. Sretnu novu 2016. godinu cijenjenim kupcima, poslovnim partnerima i svim građanima želi Osvit M d.o.o. Mostar. Moderno opremljen veleprodajni objekat koji nudi uredski materijal i školski pribor. Poštovanim kupcima, poslovnim partnerima i svim građanima sretnu i uspješnu novu godinu želi prodajni centar Megamart. Poklonite nam vaše povjerenje i u novoj 2016. godini. Vaš Megamart. Poštovanim osiguranicima, poslovnim suradnicima, prijateljima te svim ljudima dobre volje, sretnu i uspješnu novu godinu želi vaše Euroherc osiguranje. Poštovanim posjetiocima, prijateljima i svim građanima, sretnu novu godinu želi vaš klub Art. Pozivamo vas da nas posjetite i zajedno s nama zakoračite u 2016. godinu. Dobrodošli nazad, cijenjeni gledaoci. U pretposljednjem ovogodišnjem izdanju emisije Ritam dana razgovarali smo sa premijerom vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona Nevenkom Hercegom. Gospodin Herceg napravio je kratak prijesek 2015. godine. Osim toga, u nastavku možete čuti o planovima i za 2016. godinu i onome što je najvažnije ostvariti za Hercegovačko-neretvansku županiju.
Gospodine Herceg, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Ritam dana. I evo na početku ovog razgovora da nam kažete vaš osvrt na ovu 2015. godinu i po čemu ćete je pamtiti. Pa, teško meni napraviti kad govorite o 2015. godini, cijelu godinu, obzirom da smo mi evo, nepuni 100 dana na poziciji vlade. Puno smo toga kasnili, zato smo bili u poziciji da malo ubrzamo aktivnosti i ubrzali smo kroz ova 3 mjeseca i mogu reći da smo sustigli sve ono što je bitno da uradimo u ovoj godini. Kad je pitanje županije, osobito javne financije ove županije, evo kao što javnost to zna, prije 15 dana smo usvojili rebalans proračuna. Proračun je rebalansiran u ovoj godini na dolje 6 milijuna, znači nismo koristili onih 6 milijuna overdrafta za financiranje tekućeg deficita, znači bili smo dosta racionalni, ponašali smo se domaćinski u ovoj godini, uštedjeli smo tih 6 milijuna, iako su sve obaveze prema proračunskim i izvanproračunskim korisnicima ispunjene gotovo u potpunosti. Prema tome, mogu reći da i ova godina, da smo ovu godinu ispratili na jedan dobar način i napravili smo temelje i napravili smo podlogu za narednu godinu. Evo, kao što znate, usvojili smo i proračun za 2016. godinu, za narednu godinu, što je prvi put od kada postoji ova županija da imamo usvojen proračun za narednu godinu do konca tekuće godine. Isto tako danas razmatramo sve financijske planove fondova, zavoda i službi i evo kao što vidite i oni će biti usvojeni u ovoj godini, što je također prvi put od kad postoji županija. Znači, mogu reći da smo javne financije ove županije stavili potpuno u funkciju i nadzor i u funkciju, tako da već sa prvim naredne godine sve naše aktivnosti mogu biti funkcionirane i financirane od strane i proračuna i izvanproračunskih fondova, odnosno službi. Što evo, mislim da javnost i građani u ime kojih smo mi tu na poziciji mogu biti zadovoljni sa ovim našim aktivnostima u ovih 100 dana. A kada govorimo o 2016. godini, šta je najvažnije što bi se trebalo ostvariti za Hercegovačko-neretvanski kanton? Pa imamo puno obaveza, puno naslijeđenih i problema i obaveza. Vrlo je bitno da imamo financije, javne financije koje nisu male, negdje oko 330 milijuna ukupne su financije proračuna izvan proračunskih korisnika. S druge strane, sve one aktivnosti na normativnom dijelu, a osobito aktivnosti koje smo mi definirali i stavili u prioritet aktivnosti kad su u pitanju akcijski plan Republičke agende, prije svega donošenje novog zakona o državnoj službi, novog zakona o radu, zakona o plaćama, zakona o šumama i niz drugih zakonskih i provedbenih rješenja, što je također problem bio do sada, da smo imali dobra zakonska rješenja, međutim nismo imali provedbene akte, provedbene propise i zakoni su ostali neprovedeni, što je stvaralo problem i županijskim tijelima, ali isto tako tijelima jedinica lokalne uprave i samouprave. I evo za kraj našeg razgovora, da li imate neku poruku za sve građane, odnosno gledaoce naše televizije? Pa mogu pozdraviti, prije svega evo čestitati svima onima koji slave Božić po gregorijanskom kalendaru, a isto onima koji će nekaj čestiti blagoslovljen Božić, a onima koji slave po julijanskom kalendaru Hristo se rodi, a svima nama neka naredna 2016. godina bude sretna, zdrava, uspješna i blagoslovljena. Hvala. Nažalost, požar na lokalitetu Kopa, Vihovići i dijelu Orlaca još uvijek nije ugašen. A vi, cijenjeni gledatelji, u nastavku imate priliku pogledati drugi i kraći pregled vijesti, zatim servisne informacije.
Dobro vam veče, poštovani gledaoci. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržali su danas prijedlog zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za 2016. godinu. U prvom čitanju budžet je usvojen sa 23 glasa za, 13 ih je bilo protiv, a 4 suzdržana. Potom je uslijedilo drugo čitanje kada nije bilo poslaničke rasprave, a prijedlog budžeta je usvojen sa 22 glasa za, 13 ih je bilo protiv i 5 suzdržanih. Isplata penzija za mjesec decembar počeće u srijedu 6. januara, odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Penzije će biti obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,81, što znači da iznosi najniže, zajamčene i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. Prema podacima kojima raspolaže mostarska policija, automobil Seat Leon, kojim je utorak navečer nepoznata osoba pokušala preći Stari most, u vlasništvu je rentakar firme, a vozilo je na sarajevskom aerodromu najmio turski državljanin. Prema riječima portparola MUP-a Hajn Kantona, ako se na Starom mostu ustanove oštećenja, vozač će odgovarati za krivično djelo, a ako ne bude oštećenja, vozač će najvjerovatnije odgovarati prekršajno za narušavanje javnog reda i mira. U Mostaru je danas održana vanredna sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona na kojoj se razmatra financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona za 2016. godinu, te izmjene i dopune financijskog plana Zavoda za 2015. godinu. Također na dnevnom redu našao se financijski plan službe za zapošljavanje HN kantona i Fonda za zaštitu okolišta Hercegovačko-neretvanskog kantona za 2016. godinu. U nastavku akcije koja je provedena s ciljem suzbijanja zloupotrebe opojnih droga, policijski službenici Policijske uprave Široki Brijeg temeljem naredbe Općinskog suda u Širokom Brijegu izvršili su pretragu dva motorna vozila. Prilikom pretrage pronađena je veća količina praškaste tvari koja svojim karakteristikama podsjeća na opojnu drogu. Cijenjeni gledaoci, bile su ovo vijesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Trenutna temperatura iznosi 3 stepena Celzijusa, relativna vlažnost je 75%, atmosferski pritisak 1030 hektopaskala i puše vjetar sjeveroistočnog smjera brzinom 14 metara u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju umjereno oblačno vrijeme s temperaturama od 3 do 7 stepeni Celzijusa. Vatrogasci su imali 3 intervencije. U ulici Kneza Višeslava je gorjela grijalica u stanu, u Dubrovačkoj ulici je gorjela živa ograda, a u Miljkovićima je gorjela trava i nisko rastinje. Policijska uprava grada Mostara registrovala je 13 krivičnih djela, jedan slučaj narušavanja javnog reda i mira te 6 saobraćajnih nesreća u kojima je jedna osoba zadobila lakše tjelesne povrede. Snabdjevenost vodom i električnom energijom na području grada Mostara bila je uredna. U mostarskim porodilištima je rođeno 7 beba, 5 djevojčica i 2 dječaka. Pretpostavljamo, cijenjeni gledatelji, da ste već odlučili gdje ćete dočekati novu 2016. godinu, ali evo ukoliko među vama ima i onih neodlučnih, mi vam nudimo jedan kratki video katalog mjesta na kojima možete slaviti do jutra. Nekoliko mjeseci prije samoga dočeka raspravljalo se o proslavi nove godine na otvorenom, koji je nažalost otkazan. Ipak iz ugostiteljskih objekata stižu dobre vijesti. Izbor za ispraćaj stare i doček nove godine je poprilično bogat, pa pogledaj što nudi Biser Hercegovine za sutrašnju najluđu noć. Iako javnog dočeka već 8. godinu za redom u Mostaru nema, veliki broj ugostiteljskih objekata nudi odličnu ponudu za doček najluđe noći. Oni koji se odluče novu godinu dočekati u svečanoj atmosferi uz ukusna jela i pića, neka požure i rezervišu svoje mjesto u hotelu Mepas sa 5 zvjezdica. Za naše goste u hotelu očekuje za novu godinu bogat bife stol, neograničena konzumacija pića, imat ćemo pjenušac u ponoć, pripremili smo također koktel majstore koji će za naše goste pripremati posebne koktele za tu večer. Imamo i neka iznenađenja za goste, a to nećemo sada otkriti još uvijek za kamere. A ono što svi gosti vjerojatno iščekuje je naravno zabava cijelonoćna uz fenomenalnog jolu koji će, vjerujem, užarenu atmosferu držati sve do zore.
Cijena ovog paketa iznosi 170 konvertibilnih maraka, a iz hotela Mepas ističu da su smještajni kapaciteti u dugo očekivanoj noći popunjeni. A i u restoranu Megapolis u prodajnom centru Megamarkt goste očekuje vrhunska zabava uz bogatu gastronomsku ponudu. Megamarkt za doček 2016. godine nudi svojim posjetiocima dobru zabavu, dobru muziku uz znači Adana Pajevića, gdje se rezervacije vrše uz iznos od 30 km, gdje sadrži hladno predjelo i piće dobrodošlice. Rezervacije su već učinjene 2 mjeseca, eventualno 3 unaprijed. Tako da sve je popunjeno. Mjesta još uvijek ima u restoranu Borik u Željuši pored Mostara. Već skoro 2 desetljeća osoblje ovog restorana priprema vrhunsku zabavu uz velika imena regionalnog estradnog neba. Ove godine novogodišnji doček planiran je uz 2 prodajna paketa. Cijene mislim da su za ove vrste vrlo pristupačne. Prva varijanta je od 20 konvertibilnih maraka gdje nudimo rezervni stan. Znači svakako svaka osoba ima svoj rezervni stan intimno. U tih 20 maraka u ponudi služimo hladno predjelo koje se sastoji od pršta, sir, peksimeti, suđuk. Ostalo piće gosti konzumiraju po svom izboru, po svojoj želji. Drugi aranžman je od 35 konvertibilnih maraka, isto to hladno predjelo ponovo. I kompletan meni večere gdje se najvjerojatnije služi 99%, mislim da neće biti nikakvih izmjena. Pečena jagnjetina koju mi pečemo direktno ovdje u našem objektu. Pohovane šnicle, pilećih pileti, prilog krompir, salata. Goste u restoranu Borejku veseljavaće mlade muzičke zvijezde Mira Medan i Enes Merdović. I za kraj, ljubitelji noćnih izlazaka imaju priliku uživati u klubu Art, koji već 5. godinu zaredom svojim posjetiocima nudi zabavu do ranih jutarnjih sati, ovoga puta uz popularni selfie band. Prethodne godine su pokazale dobar rezultat, to jest bio je dobar provod, bila je dobra zabava, tako da očekujemo isto i ove godine. Ove godine organizujemo doček nove godine uz 2 paketa. Prvi paket je ulaz 30 km uz švedski sto. Drugi paket vam nudi 100, švedski sto i naravno ulaz. A već poslije novogodišnje noći Mostarci će moći uživati u klubu Art uz standardno dobar provod vikendom. Iako su Mostarci uskraćeni za masovne dočeke na gradskim trgovima, čini se kako su se vlasnici ugostiteljskih objekata iz našega grada ipak potrudili da građanima omoguće nezaboravan provod dočekujući 2016. godinu. Evo večeras u našoj emisiji nešto ranije pitanje dana. Koje glasi, na koju destinaciju biste voljeli otići za novu godinu? Idemo vidjeti koje su to vaše želje. Dobre sam, koja je to destinacija na koju biste vi voljeli otići za novu godinu? Ne bi nigdje. Živio sam u Parizu 20 godina, dosta mi je svega. Bio u Americi, bio u Maroku, bio u Londonu, nema gdje da nije bio. U Bosni je dakle najljepše, jel? Uf, možda. Eto, kad se vratio iz Pariza, slučajno jedno jutro stao ovdje na Neretvu i ova trava, mula se zove, zamirisala i otišao iz Pariza, nikad više nisam otišao. U Rim. U Rim. Pa možda bi volila otići na neku planinu, u kabinu, pa malo skijati prije nove i onda tamo fino s roditeljima i s familijom. Pa, ne znam. Ne znam, stvarno, imam toliko puno država i gradova gdje bi volila otići, ali ne znam gdje bi. Pariz. Jahorin ili Bjelašnica. Pa možda negdje na more. Ne znam šta bi rekao. To bila planina ili neka možda zemlja, ne znam, Turska, Italija, Francuska ili... Dobro, puno je to. Puno je to za naše prilike. Ipak mogu ove age, ali mi teško. Kako kaže ono belama pjesma, Pariz, London, Lisabon, Kopenhagen, Bukurešt. Ali evo, prije same novogodišnje noći u našem gradu priprema se odlična zabava. Upravo tako, Mostar Rock škola večeras u 20 sati organizuje veliki koncert na kojem će nastupiti jedan od najpopularnijih bendova u regiji, Dubioza kolektiv. Ovaj koncert održat će se na stadionu Kantarevac.
u zadnja tri mjeseca se sve nekako desilo, da je Dubioza dala svoju podršku projektu, odazvali su se na moj poziv, familijarno, što je bilo za očekivati. A onda Red Bull je dao krila i tako smo nekako uspjeli da zatvorimo cijelu priču. A sada još ostaje večeras, ovo je taj dan, dan D, kad očekujemo od publike da dođu, mi garantiramo zabavu, a oni mogu svojim učešćem i dolaskom da u stvari daju podršku projektu. Nešto više od pola kapaciteta koliko smo mi predvidjeli je već prodano, ali ima još karata i bit će večeras na ulazu. Još nešto ima preko dana u MEPA, Smolu i u muzičkom centru Pavarotti, to će biti do 5 popodne, pa ko je tu u blizini može da uzme ili da dođe večeras na vrata, pa vidjet ćemo koliki je kapacitet. Sportski savez grada Mostara danas je upriličio svečani novogodišnji prijem na kojem su prisustvovali svi članovi Sportskog saveza. Na ovom prijemu bilo je riječi o postignutim rezultatima u 2015. godini, ali i o planovima u narednoj godini. Godina 2015. je na isteku. Većina sportista i sportskih kolektiva u gradu Mostaru je na odmoru. Vrijeme je da se polako rezimira i rezultati ostvareni u proteklom periodu. Sportski savez grada Mostara je upriličio druženje sa novinarima, kojim su između ostalog prisustvovali čelnici saveza te glavna savjetnica gradonačelnika Ljube Bešlića, Radmila Komadina. Prvi čovjek saveza ističe kako su se i ove godine sportisti grada Mostara pobrinuli za dobre rezultate u uslovima kakvi jesu. Rezultati koje su postigli sportisti grada Mostara su sigurno za pohvalu, bez obzira na uslove, na sve što se dešava i kako se koji se uslovima radi. Mislim da se možemo biti zadovoljni i biti srećni da ti momci i te djevojke postižu tako dobre rezultate. Nada se da ćemo u 2016. godini imati još nekakve bolje rezultate, stvarajući bolje uslove za rad. Evo, najnovije je to, kao čuli smo saopštenje jedno, da će kanton dati definitivno garanciju za nastavak gradnje nove dvorane. To bi praktično bio jedan veliki iskorak sporta u ovom gradu. U protekloj godini su sportisti iz Mostara nastupali na velikim takmičenjima, svjetskim, evropskim prvenstvima, bilo u svojim ekipama, reprezentacijama, bilo na pojedinačnim takmičenjima. Naravno, zvaničnu potvrdu njihovih rezultata ćemo dobiti kroz izbor najboljih u 2015. godini. Mislim da smo napredku, mislim da će rezultati pokazati koje ćemo prezentirati izbor sportice, da će se vidjeti da je jedan napredak učešća naših sportista na balkanskim, evropskim, svjetskim prvenstvima, što je ono što je vjerovatno rezultati koji će pokazati da je to napredak koji smo očekivali. I u narednom periodu Sportski savez će se brinuti kako osigurati dio sredstava namijenjenih klubovima i pojedincima u stipendije koje su i ovaj put podijeljene. Nadam se da ćemo ostati u onome što smo bili, da nećemo ništa dirati, da ćemo pokrivati ono koliko budemo mogli, a to je osnovne stvari su plaćanje dvorana, kotizacija, ljekarski pregleda, davanje sredstva za manifestaciju, za grantove klubova, tako da evo sad smo dali 9 stipendija za mlade sportiste, tako da rećemo, je sve ide na bolje. Prošle godine je bilo 6, ove godine 9, znači da je to jedan iskorak u našem radu. Evo, poštovani gledalci, došli smo do samog kraja emisije. Ana i ja se više u ovoj godini sa vama nećemo družiti. Dakle, vidimo se naredne godine. Budite sutra sa nama jer sutra vas u studiju Ritma dana očekuje jedno iznenađenje. Upravo tako, svakako nećemo vam otkrivati o čemu se radi. Vama hvala na pozornosti. Vidimo se sutra u 18 sati. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja.